Raditi s dobrim ljudima uvijek je lako. Tim riječima se pater Franjo Jurinec oprostio od svojih kolega iz Lige protiv raka Brodsko-posavske županije. Na odlazak gleda kao na normalan dio svog poziva. Govorim onako kao što je to kod nas vratara. Mi se selimo, sad se ovdje, sad se ondje. Svagdje moramo biti doma, raspakirati se, raditi s ljudima i za ljude. Rad za Ligu protiv raka će mu ostati u lijepom sjećanju. Liga je jedan prostor gdje se moglo pokazati i ovo volonterstvo za tjelesno dobro, a isto tako i za duhovno dobro sviju nas, što je važno da ljudi budu zadovoljni i sretni, da ne kukamo jer od kuknjave nema ništa, nego čovjek mora ići naprijed. Oprošta je iskoristio i da se zahvali medijima koji su promicali rad Lige. Kao najvažniji dio u borbi protiv zloćudnih bolesti ističe edukaciju, a nakon nje ljude. To je jako važno u radu Lige za borbu protiv raka, da se ljudi informiraju, da se odgajaju, educiraju što više, da spriječimo teške bolesti na vrijeme, da pomognemo onima koji su bolesni, da se svi svojim dobrovoljnim radom, volonterstvom uključimo ono što je korisno čovjeku, našim brođanima. Meni su bili važni ljudi ovdje, ako si ti s ljudima dobar, onda se sve to da napraviti. Osim paterovog odlaska za članove Lige, ovaj dan značajan i zbog dobivanja prostora za njihovo djelovanje koji nemaju već 10 godina. Prijašnji prostor koji je bio korišten za sistematske preglede, istaknuo je dr. Đanić, prenamijenjen je, a Liga drugi nikad nije dobila. To se napokon promijenilo. Zahvaljujući ravnatelju primariusu Samardžiću, na 4. katu naše poliklinike dobivena je ova prostorija koju ćemo mi kroz sljedećih 10 dana opremiti sa namještajem, informatičkom opremom moći ćemo tu nastaviti svoje aktivnosti, svoj rad. Dr. Đanić za patera Franju ima samo riječi hvale. Već nekoliko godina pokazao se izuzetno uspješnim predsjednikom Lige, animirao je mnogobrojne aktivnosti i mislim da ćemo teško nadoknaditi taj njegov odlazak i taj gubitak. Ja očekujem da ćemo mi ostali koji ostajemo tu uspješno nastaviti ovaj rad, a on će nam uvijek ostati u jednom dragom, lijepom, ugodnom sjećanju i kao predsjednik Lige i kao naš gvardijan, a i kao osobni prijatelj. Liga protiv raka uskoro slavi 50. rođendan. Planiraju ga proslaviti organizacijom još jedne u nizu humanitarnih aktivnosti. Pater im u tome, kao i u daljem djelovanju, želi puno uspjeha. Želim da Liga napreduje i dalje, da bude slika, posebno sada kada idemo u 50. obljetnicu osnutka Lige ovdje u Brodu. Vjerujem da će se to dostojno proslaviti, da će još puno humanitarnih akcija biti, da ćemo pomognuti ljudima i našoj bolnici u kupnji različitih aparata koji su potrebni u sprječavanju i pravovremenom otkrivanju zloćudnih bolesti.